Vukovaru je obilježena 20. obljetnica pada Lušca. Okupacijom ovog naselja 2. studenog 1991. godine započeo i slom tromjesečne obrane Vukovara. Višestruko nadmoćni agresor time je s Lušca izbio na Priljevo, razdvojen je Vukovar od 4. Borovo naselje. Mnogi ovo smatraju presudnim i za događaje 18. studenog 1991. kada je potpuno slomljena obrana Vukovara. Nakon što su paravojne snage i tadašnja JNA zauzele naselje Lužac, u tom je dijelu Vukovara ubijeno 59 hrvatskih branitelja i civila. Iduće godine Osijek bi trebao dobiti znanstveni centar izvrsnosti, prvi takav u Hrvatskoj, a pokreće ga Osječko sveučilište. U njegov rad bit će uključeni Poljoprivredni i prehrambeno-tehnološki fakultet te Poljoprivredni institut i Agencija za hranu. Rektorica Gordana Kralik rekla je kako za pokretanje centra postoji nekoliko razloga, a prvi od njih je što smatraju da je nedopustivo da Hrvatska uvozi toliko hrane. Današnjim sporazumom, potpisanim sa županijom, osigurana su inicijalna sredstva od 50.000 kuna. Vjernici danas obilježavaju dušni dan ili dan svih vjernih mrtvi kada se moli za pokojne koji više nisu s nama. Dok smo jučer na blagdan svih svetih slavili svece, kanonizirane i one koji to još nisu, na današnji smo dan pozvani usmjeriti misli na pokojnu rodbinu, prijatelje i pretke. Dušni je dan dan razgovora između neba i zemlje, nas i naših pokojnika. Na dušni dan u crkvama se služi po nekoliko misa za sve pokojne. Gdje je to moguće, mise se služe i u grbljanskim kapelama, a tako je bilo i na osječkom groblju Svete Ane. S obzirom da je vidljivost jedna od glavnih pretpostavki za sigurno prometovanje, vozači su u Slavoniji ovih dana u priličnim teškoćama. Gusta magla mjestimice smanjuje vidljivost i na škrtih 50 metara. Istraživanjima je dokazano da ljudsko oko u okolnostima magle dodatno manje vidi zbog učinka zamora, što se nažalost potvrdilo i na cestama. Naime, prema policijskom izvješću, samo je u protekla dva dana zabilježeno 12 prometnih nezgoda s materijalnom štetom i ozlijeđenim osobama. Stoga iz policije posebno pozivaju na oprez i poštivanje obveze upaljenih svjetala. Intendant Osječkog hrvatskog narodnog kazališta Božidar Schneider opisao je subotnju premijeru opere Nabucco kao najveći događaj i najjaču predstavu u kazalištu od 1994. Premijerne izvedbe otpjevat će solisti, inače gosti iz Italije, Carmelo Corrado Caruso i Gabriela Morigi, a operom će ravnati maestro Filippo Zicante. Roditelj je Petar Selem, a Nabucco će na daskama HNK premijerno biti izveden u subotu 5. ovog mjeseca. Košarkaši Osječkog Sokola u prva su tri kola A2 Hrvatske lige Istok zabilježili isto toliko pobjeda, te se s najvećim konkurentima Vinkovcima i Mladosti iz Čačinaca nalaze na vrhu prvenstvene ljestvice. Posljednju pobjedu Osječani su zabilježili protiv Županje rezultatom 97-79, a pri tome su najučinkovitija bila ovo sezonska pojačanja Srđan Helbih s 32 i Marko Rajić 24 poena. Sokoli su dakle na tragu ispunjenja osnovnog ovosezonskog cilja, a to je osvajanje prvog mjesta i kvalifikacije za ulazak u A1 Hrvatsku ligu. Na tom putu od sljedećeg će im tjedna na raspolaganju biti novo igračko pojačanje Aljoša Šarac. Riječ je o 22-godišnjem Osječaninu koji je proteklih sezona vrlo uspješno igrao za prvoligaše Split i Svjetlost iz Slavonskog Broda. Za sutra u većini krajeva prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme s promjenljivom naoblakom i uglavnom suho. U nižim predjelima unutrašnjosti u noći i prije podne opet je moguća magla ili niski oblaci. U slab vjetar temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 3 do najviših dnevnih 14 Celzijevih stupnjeva.